čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 1. prosinca 1912. Naslov: Ne ljubite svijet. Ključni tekst: Ne ljubite svijet ni ono što je u svijetu. Ako tko ljubi svijet, ljubav očeva nije u njemu. 1. Ivanova 2. redak 15. U tekstu "Ne ljubite svijet" pod pojmom svijet ne razumijemo ni ljudsku rasu, ni planet na kojem živimo. Čini se da je misao teksta točnije sadašnji poredak stvari, jer grčka riječ ovdje prevedena svijet je kosmos, što označava uređenje. Moramo cijeniti ljepote prirode. Trebamo voljeti ljudsku obitelj koju Bog također ljubi, iako ne u smislu u kojem voli crkvu Kristovu. Čitamo: Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog jedinorođenog sina da svaki koji vjeruje u njega ne pogine, nego da ima život vječni. Ivan 3, redak 16. Stoga se ne može shvatiti da Sveti Ivan ukazuje na svijet čovječanstva kada kaže "ne ljubite svijet". Za njih bismo trebali imati suosjećanje slično onome koje nebeski Otac ima za palu rasu. Sveto pismo nas obavještava da je sadašnji poredak ili uređenje stvari na zemlji u suprotnosti, i to u potpunosti, s Božjom voljom ili namjerom. Jer svijetom vlada sebičnost. Božanska priprema je da ljubav bude vladavina među Božjim stvorenjima. Bog je ljubav. Tko prebiva u ljubavi, prebiva u Bogu. 1. Ivanova 4, reci 8 i 16. Svijet djeluje po osnovama drugačijim od onih ljubavi. Svatko nastoji sebično skupiti blago za sebe. Čak i ako u međuvremenu njegov susjed oskudjeva. Mnogi žive u luksuzu, dok shvaćaju da postoje i drugi kojima nedostaje životnih potreba. Mnogi traže moć da kontroliraju ljude, ne smišlju na njihovo uzdizanje, već ciljem da ih iskoriste za sebične ciljeve i motive. Taj duh sebičnosti pripada sadašnjem poretku stvari. Vidimo ga kako djeluje posvuda. Duh svijeta obuzima sve prirodne sile i nastoje ih kontrolirati, prilagoditi ih vlastitim sebičnim interesima. Istina je da je mnogo dobra proizašlo neizravno iz ovog duha sebičnosti. Naprimjer, čovjek s velikom količinom ispraznog slavnog duha može za svoje sebične svrhe koristiti drugima. General bi mogao biti toliko ponosan na svoju službu da bi, kako bi dobio pohvale za sebe, brinuo o svojim vojnicima i dao ih dobro odjenuti. Neki od naših velikih kapetana industrije učinili su svijetu dobru uslugu, a usputno su i blagoslovili mnoge, dok su izveli svoje vlastite nacrte. Sebičnost, duh svijeta. Kad bi se svi veliki svjetovni pothvati poduzeli s ciljem poboljšanja čovječanstva, duh tih ne bi bio sebičan. Znamo doista da se mnogo čini da se pomogne onima koji su u potrebi i da tamo gdje postoji motiv ove vrste, on se često pogrešno tumači i pogrešno ocjenjuje da je sebičan. Ali Gospodin gleda u srce. 1. Samuelova 16, redak 7. Oni koji imaju sebično srce, sebične namjere, nastavit će voljeti stvari ovoga svijeta. U mjeri u kojoj se može pokazati
da dolazi novi poredak stvari, u tom omjeru sebični ljudi neće biti u skladu s promjenom dispenzacije. Ako čovjek poduzme veliki pothvat za dobrobit onih koji bi imali priliku imati udjela u takvim blagoslovima, taj bi se čovjek radovao što dolazi bolje vrijeme. Čovjek koji bi se istinski radovao boljem uređenju stvari ne bi imao duh koji dominira u sadašnjem poretku stvari. On bi imao duha Božjega, duha ljubavi, duha koji će dominirati novim poretkom stvari, koji će kontrolirati tijekom 1000 godina Kristove vladavine. Mnogi su u stavu uma koji bi rekao: moj poslodavac je bogat. Kad god dobijem priliku da si pomognem nekim njegovim novcem, učinit ću to i dobiti što je više moguće. Takvi ljudi vole sadašnji poredak stvari, bilo da su bogati ili siromašni. Veliki broj siromaha voli stvari ovoga svijeta i nada se da će jednog dana dobiti svoj dio. Ima ljudi koji kažu: o, ja ne volim svijet i njegov sebični duh. Od tjemena do stopala protivim se tome. Ponekad kažem svom mužu: ovo je vrlo sebičan svijet, Ivane. Tada on odgovara: da, Marija, tako je. Posvuda ljudi traže sve što će zadovoljiti sebe i sebične želje. Ali dok osuđuješ puteve svijeta, ipak uživaš u dobrim stvarima života koje pruža moja industrija. Automobil, ugodan dom i tako dalje. I moram priznati da je u pravu. Bojim se da ne bih mogao biti sretan bez njih. Takva osoba sigurno voli stvari svijeta, čak i dok ih dobro koristi. Čini se ozbiljnom optužbom reći da svatko tko je u takvom stavu uma, koji voli svijet i stvari koje mu pripadaju, da nema u sebi očevu ljubav. Ne razumijemo, međutim, da takav nema ljubavi prema ocu ili da otac nema ljubavi prema njemu. Čini se da apostol ovu poruku upućuje crkvi. Oni koji su posvojeni u Božju obitelj moraju ga nastaviti voljeti, inače se ne bi smatrali članovima te klase. Koji je onda puni značaj ovog izraza: ljubav očeva nije u njemu? Za nas bi to značilo da očeva ljubav nije dobila potpunu kontrolu nad njegovim srcem. A to bi značilo da u konačnici, osim ako ne pobjedi nad svojim sebičnim stavom, neće biti prihvaćen kao sin. Svugdje oko nas je taj duh sebičnosti. Svako Božje dijete treba se čuvati toga i spremnosti sudjelovati u stvarima ovoga svijeta. Trebamo nastojati biti u onom stanju koje je ugodno ocu. Trebamo se pokušati osloboditi duha svijeta i ispuniti se duhom očevim. To ne bi značilo da ne trebamo cijeniti lijepe stvari ili da ne smijemo voljeti vidjeti druge kako nastoje koristiti svijetu. Ali da se ne bismo trebali zadovoljiti ni s jednom od ovih stvari što se nas tiče. Dva tipa motiva. Kakve god talente posjedujemo, trebali bismo upotrijebiti za dobro čovječanstva u bilo kojoj vrsti posla koji bi bio na slavu Božju. Čak se i dobro djelo može biti učinjeno od duha svijeta radije nego od duha Božjega, to jest to se može učiniti za ono što bismo mogli dobiti u vidu novca, časti ili utjecaja. Ili s druge strane, može biti za dobro koje smo željeli učiniti za druge. Najviša od svih službi je služba riječi Božje. Čak se i ova plemenita služba može slijediti iz bilo kojeg od dva motiva: ljubavi prema ocu ili ljubavi prema sebi. Očito ima nekih angažiranih u službi samo zbog kruha i ribe, zbog počasnog položaja koji im to daje u svijetu ili zato što ne znaju ništa što bi im bolje služilo.
Opet, postoje oni bez sumnje koji su ušli u službu ne iz sebičnih razloga, već zato što žele služiti Bogu, služiti istini, služiti njegovom narodu. Samo Gospodin zna što je bilo koga potaknulo da uđe u službu. Ali budući da živimo u danu koji će isprobati rad svakog čovjeka, Bog će dokazati o kakvoj se vrsti radi. Pokazat će koji motiv stoji iza djela. Oni koji služe samo od svjetovnog duha bit će uznemireni svime što čini za istinu. I u mjeri u kojoj stradaju njihovi zemaljski interesi, oni će se ljutiti. Međutim, oni koji su ispravnog duha radovat će se svemu što će biti od pomoći čovječanstvu, svemu što je na slavu Božju, svemu što će Bibliju učiniti lakšom za razumijevanje. Zapravo, možemo pretpostaviti da je prava kušnja što se crkve tiče očitovanje da li volimo svijet, stvari sadašnjeg vremena ili volimo Boga u najvećoj mjeri. Kako vrijeme odmiče, bit će još nemoguće uskladiti duh ljubavi i duh sebičnosti. Oni koji ljube Boga bit će u potpunosti u neskladu s duhom sadašnjeg zlog svijeta. Ne ljubi svijet. Onaj u čijem srcu ljubav za taštinu je našla mjesto, zatvara se za trajni svijet iznad. Ne ljubi svijet. Koliko god se činio poštenim, tko ljubi ovaj isprazni svijet, ljubav Božja ne ostaje u njemu. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 1. prosinca 1912.